Što je Makarska rivijera omiljena? Zbog prekrasnih plaža, čistog mora, zelenova, borovine, mirisa. Zato je Makarska rivijera posebna. Wow. Pogledajte taj zalazak sunca, mir, tišinu. Evo nas u Drveniku, mali, fini gradić. Poznamo mat. Mat. I šta ti voliš u Drvenik? Volim pravo. Što? Pa eto, zato što su ovdje divni ljudi, nas ugoste kao da smo njihovi rod rođeni. Vrlo često smo ovdje, najčešće. Od Stipe, ja? Od Stipe. Pozdrav Stipe. I Drago. Pa čao Stipo, moj dragi, dobri, vrli. Ovdje ćemo se vratiti u ovoj kafani. Što lijepo. Neka. Kako su ovo ključeve, Aljana? Ljubavi, zaljubljeni. Mi u Veneciji takvi. Evo, grlimo drva da dobijemo energiju. Evo ima mi. Treba zagrd drva. Zato što energija izlazi iz njega i svu negativnu energiju ste izbija. A uz to se i volimo se. I ja i drva. Što ti stoji lijepo? Jo, što ti drva lijepo stoji. Pa jes, vidio što se sredila. A vidi što je drva lijepo stoji. Wow. Baš su lijepo. Wow. Aj, živjeli. Živjeli.